Dobrodošli u Financijske novosti. Nakon druženja u Bihaću i Tuzli, Raiffeisen banka je i u Mostaru upriličila druženje za penzionere kako bi predstavila svoju ponudu prilagođenu potrebama građana treće životne dobi, a riječ je o paketu računa za penzionere. Drago mi je da smo danas u Mostaru bili u prigodi da organiziramo prijem za umirovljenike i da iste upoznamo s našim proizvodom, paketom računa za umirovljenike. Navedeni paket omogućava uštedu na mjesečnom nivou za korištenje svih proizvoda i usluga sadržanih u paket računa. Mislim da će ovim potezom Raiffeisen banka umirovljenike vratiti koliko toliko, ako ništa bar u razmišljanjima, da ipak netko ima u ovome društvu ko se još uvijek skrbi, koji je spreman i sposoban da organizira ovako druženje i da pruži prigodne poklone. U paketu računa za penzionere klijent dobiva debitnu karticu i mogućnost prekoračenja po istoj, SMS provjeru stanja računa, nižu kamatnu stopu na kredite, kućne asistencije za popravke u domaćinstvu, te pogodnosti prilikom zaključenja polise dobrovoljnog zdravstvenog osiguranja djece ili unučadi. Više informacija dostupno je na web stranici banke.